Predsjednik gospodin Gordan Jandroković, predsjedništvo čini još 5 potpredsjednika Hrvatskog sabora, tu je i tajnik Hrvatskog sabora i ovdje oni u biti odlučuju o funkcioniranju Hrvatskog sabora. Moram samo spomenuti, evo ovo razdoblje pandemije, znači ovdje su se donosile ključne odluke kako će Hrvatski sabor funkcionirati u tim trenucima. Prvog demokratskog višestranačkog ustava 22. prosinca 1990. godine. To je napravio gospodin Franjo Tuđman, prvi predsjednik Republike Hrvatske. Sliku je naslikala akademska slikarica Jadranka Fartur. Nedjeljko Mihanović, ovdje nam je Vlatko Pavletić, iza vrata. Iza vrata nam je slika Zlatka Tomčića, evo dopustite samo malo da zatvorim vrata da vidite. Naime, sliku Zlatka Tomčića je naslikao Fadil Vejzović koji je preminuo prije tjedan dana. Jednu ledinu, odnosno zemlju, crkvi Svete Lucije, gdje je uostalom i pronađena na otoku Krku. Ovdje se nalazi također ovo predvori novinarska soba, koja je nazvana po Mariji Jurici Zagorki, koja je bila na njihovi naših hrvatskih županija. Županijski dom se sastoja od 68 zastupnika, dakle 63 iz svake županije i 5 zastupnika je... I zašto baš današnji dan? Govorit ću vam u sabornici isto tako o ustrojstvu sabora, o saborskim klubovima, o zastupnicima i zastupnicama i njihovim obavezama. Ja sam danas pozvao sve njih da dođu, dakle danas će biti, neću se svi naravno odazvati, ali bit će sigurno predstavnici svih političkih opcija i danas su svi dobrodošli.